Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Danas pravim nešto što će se dopasti svim ljubiteljima čvaraka, a to su fine pogačice sa čvarcima, poznate i kao čvarkuše. Ovaj stari tradicionalni recept uvijek je rado viđen na svakom stolu, a uz ovaj video ispast će vam savršeno baš svaki put. Prvo ćemo razmrviti 40 g svježeg kvasca u srednje veliku posudu i dodati 2 žličice šećera. Za recept nam treba 500 ml mlakog mlijeka, od čega ću odvaditi oko 100 ml, odnosno jednu kutlaču. Sve treba dobro izmiješati. Po površini ću posipati malo brašna i ostaviti da se kvasac diže 15 minuta. Za to vrijeme u blender ćemo ubaciti 500 g čvaraka, pa ih dobro samljeti. Prebacit ću ih u posudu gdje čekaju daljnji postupak. Za ovaj recept nam treba kilogram brašna, a dio od toga ću sipati u veliku široku posudu. Ubacit ću i dignuti kvasac, pa dodati 2 žumanjka i 2 žličice soli. Trebamo i 100 g svinjske masti, te ću na kraju uliti i preostalo mlijeko, oko 400 ml. Sve ću izmiješati s kuhačom, te postepeno dodavati brašno u više puta. Zatim ću ručno umjestiti tijesto, te dodati preostalo brašno. Tijesto prvo mijesimo u posudi, a zatim i na pobrašnjenoj podlozi. Mijesiti treba oko 10 minuta. Zatim ću napraviti kuglu od tijesta, te pokriti čistom krpom i ostaviti da odmara 15 minuta. Nakon toga treba pobrašniti podlogu i tijesto, te ga razvaljati na oko 5 mm debljine u pravokutni oblik. Po cijeloj površini tijesta nanijet ćemo 1/3 mljevenih čvaraka, te ih razmazati. Sada treba preklopiti tijesto. Jedan dio tijesta po dužoj stranici preklopit ću do sredine, a zatim preko njega i drugi dio tijesta. Potom ćemo jedan dio dobivenog duguljastog tijesta također preklopiti do sredine, a onda drugi kraj tijesta prebaciti preko njega. Sve pokrivam čistom krpom i ostavljam da odmori 15 minuta. Ponovo ćemo pobrašniti radnu površinu i tijesto, pa tijesto ponovo razvaljati na oko 5 mm debljine. Ako vam se tijesto lijepi, prema potrebi dodatno pobrašnite podlogu ispod njega, pa nastavite s razvaljavanjem. Na razvaljano tijesto treba nanijeti i 2/3 mljevenih čvaraka, te razmazati do rubova. Na isti način ću ponovo preklopiti tijesto. Ponovo ga prekrivam s krpom i ostavljam da odmori 15 minuta.
Opet ćemo pobrašniti podlogu. I tijesto još jednom pažljivo razvaljati na 5 mm debljine. Premazat ću ga s preostalim ljevenim čvarcima. I opet preklopiti na isti način. Ostavljamo ga još jednom da odmori 15 minuta. Sve se lijepo podiglo, pa ću ponovo pobrašniti podlogu i tijesto. Ovaj put tijesto treba razvaljati na debljinu od oko 1,5 cm. Sada je vrijeme da izrežemo naše čvarkuše. Rezačem za picu uklonit ću rubove, te sve narezati na četvrtaste oblike veličine 5 x 5 cm. Prema želji možete ih rezati i u okrugle oblike s modlicama ili čašom. Narezane čvarkuše slažemo u protvan u koji sam ranije stavila papir za pečenje. Sve ću prekriti čistom krpom i ostaviti da se dignu 45 minuta. Za ovu količinu tijesta trebala su mi 2 velika protvana za pećnicu dimenzija 35 x 30 cm te još jedan manji protvan za okreke. Prije nego nastavimo s receptom, želim spomenuti Table Joe, prvu hrvatsku platformu za online rezervaciju restorana. Kad mi se ne kuha, u par klikova rezerviram stol bez poziva i bez čekanja, a za prvu rezervaciju često se dobije i 10% popusta. Kad kuham doma, znate gdje sam. Kad ne kuham, stol rezerviram preko Table Joe-a. Kad se sve diglo, razmutit ću jedno jaje. Čvarkuše su dobile potreban volumen, pa ću ih prije pečenja premazati s jajetom. Peku se u zagrijanoj pećnici na 200 stupnjeva 20 minuta. Čvarkuše su gotove i jednom kad ih krenete jesti i sami ćete se uvjeriti koliko su ukusne i fine. Napišite mi u komentaru kako vam se sviđaju, te se pretplatite na naš kanal za još puno ukusnih recepata. Bye!